dobrodošli u prostor Core Huba Zagreb. Ja bih se prvo zahvalio zapravo Core Inkubatoru i Crane-u koji su zapravo odlučili organizirati taj događaj u ovom coworking prostoru. Ja ću reći čisto 2-3 riječi da vam dam neki kontekst zapravo gdje se nalazite, koja priča iza ovog. Znači ovo je coworking prostor koji je pokrenuo Core Inkubator u Zagrebu. Ono što je zanimljivo kod ovog coworking prostora je da je on otvoren zapravo različitim tipovima timova, s posebnim naglaskom nama reći startup timove. Prostor je besplatan za korisnike, što je ajmo reći jedna novost. Radi 24 sata dnevno, 7 dana tjedno i u sklopu toga zapravo pruža nekakvu besplatnu podršku, odnosno support različitih mentora, koje neke od njih možete vidjeti danas možda i ovdje, a kasnije se možete networkat s njima kao pomoć u razvoju vašeg projekta. Ja bih sad zapravo dao riječ Davorinu i Hamedu i onda zapravo možemo lagano krenuti sa ovom pričom. Dobar dan svima. Prije svega hvala što ste došli u ovako velikom broju. Drago nam je da smo na neki način pomogli Core Huba onda na srijedu. Nadam se da ćete se dobro provesti ovdje kod nas. Pripremili smo nekakve grickance da vam to sve skupa lakše prođe, jel? Naravno, osvježiti se sa svim ovim pićima i vjerujemo i želimo da ostanete kasnije, da se malo, kako veli, minglamo, jel? Pa da vidimo ko što radi, možda nikad se ne zna šta se iz ove startup srijede može još dodatno izvoditi. Zahvaljujem, koristim ovu priliku da zahvalim Crane-u i Davorinu što su prepoznali Core Inkubator kao prvi poslovni subjekt koji je ušao među poslovne anđele i vjerujem da je ovo nekakav početak malo dugoročne suradnje. Hvala vam. Hvala Hamed, bog svima. Naravno da smo morali prihvatiti Core, jer Core je jedan od malo subjekata koji dobro rade u Hrvatskoj. Svi pričaju, evo ja sam jedan dan sad vidio brojku da u Hrvatskoj postoji 40 inkubatora poduzetničkih. 40 komada, realna brojka, znači to su većinom razvojne agencije, razni subjekti koji se zovu inkubatorima, ali startup inkubator ima ih samo par u Hrvatskoj i drago mi je Core jedan od bitnih subjekata. Crane je počeo okupljati kompletnu taj cijeli ekosistem, kompletnu scenu i mislim da svi zajedno moramo i dalje biti ujedinjeni protiv birokracije i protiv svih ovih stvari koje nas muče. Evo sad ću reći jedan primjer. Vratio sam se prije neki dan iz Švedske, bili smo tamo na poziv švedske vlade u tvornici ovih vojnih aviona Gripena koji znači čine jedan okvir za startupe Švedske. I znači nisu Šveđani pametniji od nas, samo su jednostavniji. Znači čim manje regula, čim manje pravila, to ćemo biti uspješniji. A mislim da je Uber jedna od priča koja se temelji na jednostavnošću. I zato mi je drago da pozdravljam Davora, isto našeg bivšeg člana, možda i budućeg. I evo, jedan pljesak za Davora i za Uber. Hvala. Dobar dan svima, moje ime je Davor Tremac, ja sam GM Ubera za našu regiju koja se sad u principu svodi na Zagreb, ali brzo ćemo se početi širiti dalje. Pozvao sam ovdje Filipa da mi se pridruži. Filip vodi marketing za Hrvatsku, tako da malo podijelimo iskustva i s obe strane, ne samo što se tiče Ubera, nego i što se tiče naš samih. U bilo kojem trenutku lijepo nas zaustavite, pitajte da bude što više interaktivnija rasprava. Ne, ćemo ovako. Neće ni to, evo ga. Ko je koristio Uber do sada u Zagrebu? Ko nije koristio Uber u Zagrebu? Ok. Mene uvijek iz moje komunikacije tjera da objasnim što je Uber na početku. Kao što je Davor rekao, Uber je vrlo jednostavna priča. Uber je tehnološka kompanija, nije prijevoznička tvrtka, nije taksi kompanija. Mi smo technology company, imamo svoju aplikaciju. Aplikaciju se svodi na to da možete pozvati vozilo s vozačem onda kad vam to zatreba. Ako otvorite aplikaciju, vas će GPS postaviti na mjesto gdje se nalazite u tom trenutku. Vi možete pozvati automobil na neku drugu točku gdje će vam točno koliko treba automobila da dođe do vas. Nakon što stisnete ovu tipku, prvi najbrži vozač će prihvatiti tu vožnju. U ovom slučaju je to bio Alen sa C klasom ove registracije. I imao je 4,9 zvjezdica. To znači da su njega prosječno ljudi koji su ga ocjenjivali dali su mu 4,9 zvjezdica od mogućih 5.
Prema tome možete procijeniti kakav je taj vozač što se tiče vožnje, što se tiče automobila, što se tiče odnošenja prema putnicima i tako dalje. Isto tako možete ga kontaktirati SMS-om ili pozivom na telefon. Ono što je isto zanimljivo, možete podijeliti tarifu. Ako se vozite sa više ljudi, podijelite tarifu, navedite s kim se vozite i njima će biti naplaćena isto koliko i vama. Znači podijelit će se cijena vožnje na 2 ili 3 osobe. Zanimljivo je isto ako kliknete ovdje podijeli moje približno vrijeme dolaska. Znači, a kada vozač dođe po vas, unesete adresu i kaže nam, aplikacija vam kaže koliko će vam trebati da dođete do te lokacije. Ako podijelite svoj link sa osobom koju znate, na primjer prijateljem, on će vidjeti vas na karti, vidjet će ko vas vozi, kako se zove, koje je to auto, koje je registracije i prati vas po karti. U realnom vremenu vidi od kud je vozač krenuo, gdje vas je pokupio i gdje ćete vi doći i koliko će vam trebati da tamo stignete. To će, Filip će malo pričati kakvi su use case-evi toga u Zagrebu bili. Kad je vožnja gotova, kad dođete na cilj, samo izađite iz automobila. Vaša kartica se naplati tog trena i aplikacija vas traži da ocijenite vozača. I od tu do one zvjezdice koje dolaze. Tako osiguravamo u principu kvalitetu na platformi, putnici ocjenjuju vozače i vozači ocjenjuju putnike. Na mail vam stiže ovakva potvrda koja vam pokazuje gdje ste se vozili, u kojem vremenu ste se vozili i specificiram vam cijenu te vožnje. Ako kliknete ovdje, dobit ćete račun u PDF-u na mail koji možete koristiti za pravljanje nekih troškova. To je to. To je Uber magija. Oko toga se u principu sva kontroverza u svijetu dolazi, oko te aplikacije. Kako je Uber počeo? Uber nije počeo kao mi ćemo promijeniti svijet, imat ćemo stotine gradova, milijune putnika. Počeo je ja ne mogu doći do taksija. Naša dva co-foundera su bili u Parizu i nisu mogli doći do taksija. I mislili su šta ne bi bilo cool da stisnem tipku na mobitelu i dođe mi auto. I tako su razmišljali i napravili prvu aplikaciju. Gledala je ovako. To je bio samo onaj Black Car Service u Americi, pozvao si limuzinu koja je došla od tebe, koristili samo njih dvojica i 100 njihovih najboljih prijatelja koje su znali. Polako su počeli, svi su htjeli više, daj spoji nas i tako dalje, i onda shvatili, možda bi to mogao biti biznis. U početku u San Francisco je to izgledalo ovako. Bilo je nekoliko automobila, vidjelo se na karti gdje se nalazi čovjek koji se želi voziti, vidjeli su se putevi gdje bi se to moglo voziti. I od tud je krenulo. Ideja je počela 2008. 2010. Je bila ova slika iz San Francisco koju ste sada vidjeli. Godinu dana nakon toga, Pariz je bio prvi grad kao internacionalni grad i od tada je krenulo dalje. 73 grada u svijetu 2013. I 2014. smo došli u regiju. Bili oko 250 gradova u svijetu. Danas smo oko 400 gradova u svijetu, preko 60 zemalja. U svakom trenutku preko 1 milijun vožnji se događa u svijetu. Imamo oko 2 milijuna vozača partnera na platformi. Ako pogledate bilo koji veći grad, karta izgleda ovako. To je recimo London. To su svi aktivni vozači u nekom trenutku. Nakon ovih brojki koje su nam pokazali put zapravo Ubera do sada, malo ćemo iz nekakve perspektive vozača, partnera, ali korisnika pokazati kako se sve to razvijalo. S obzirom da smo globalno imamo otprilike gotovo 2 milijuna aktivnih vozača, znači ovaj London i gotovo još skoro 400 gradova, čine negdje brojku od oko 2 milijuna i s obzirom da je prisutnost u preko 65 država, dakle imamo širok spektar nacionalnosti, rasa i drugih aspekata, a jedan od naših najzanimljivijih likova je nedavno prikazan u Disneyovom filmu i to je jedan od većih internih projekata u suradnji i pa evo poslušamo priču Jeremija. My name's Jeremy, and I drive a Zoomer because I've always loved seeing the world from a different angle.
And here in Zootopia, I mean, how else can I visit 4 wildly different climates in a single day? We got all walks of life here. You never know who you're gonna meet. This is Zootopia, where you can be whatever you want to be. That's why I drive. Disney's Zootopia, in theaters March 4th, rated PG. Ovo je jedan mini projekt koji smo imali zajedno s Disneyem gdje smo zapravo htjeli pokazati i implementirati priču Uberovih partnera vozača gdje je zapravo u svakom gradu koji poslujemo cilj je zapravo tim ljudima omogućiti dodatan izvor prihoda, omogućiti im zapravo neke druge elemente koje im nedostaju i podići ukupnu priču na daleko zanimljiviju notu. S druge strane, osim strane ponude imamo strane potražnje, imamo korisnike i jedna od najzanimljivijih priča meni osobno je bila ona gdje su ljudi koji možda ne bismo očekivali na prvu da koriste Uber zapravo daju primjer svima nama mlađima na koji način zapravo tehnologija može biti prihvaćena, na koji način zapravo mijenja svaki dan nekakav svakodnevnicu, druženje s prijateljima i slično. I've always been a very independent person, and having given up my own car, which I had been driving for 60 years, was a huge setback for me. Before I used Uber, I've been all the time calling my grandkids. Now I feel very independent because with the call, I have my service on my door. I've heard my grandchildren talking about it for a long time. And I finally got a smartphone, and the first thing I did was find out how to get on Uber. I just felt like I had my wheels back. Yo sí lo uso mucho porque tenemos un grupo de amigas y entonces ahora yo siempre digo que sí voy, nunca digo que no, porque ya sé que tengo el servicio de Uber. I feel very safe because since the minute that I call, I got the name, the photo, everything of the person that is going to pick me up. Las personas que manejan Uber son muy simpáticas, muy atentos, se siente uno con mucha confianza. Y por eso digo que me cayó del cielo. I'm always ready when I call Uber because I know it's going to be a short wait. It's much easier than you think. If you're already using a smartphone, it's very easy for you, no matter if you're 60 or 80 or whatever. I went to Washington, I used Uber. I went to Los Angeles, I used Uber. And I go to the grocery, you know, I use it all the time. I think it's just the best thing since popcorn. Kako bismo uopće imali materijala producirati ovakav video, naravno u centru su nam korisnici. To je jedan od mojih, odnosno moje glavno zaduženje, zapravo imati, generirati stalno nove, dakle, novi korisnici, dakle novo registrirani korisnici na Uberu, da se oni dakle u što većem broju prijavljuju, da oni koji već jesu prijavljeni što više se voze i da zapravo njihovo zadovoljstvo svakim sljedećim korištenjem bude sve bolje. U tom smjeru, kako globalno, tako lokalno, koristimo nekoliko različitih načina. Jedan od najpopularnijih su oni za koje ste najčešće i čuli, to su takozvani naši on-demand stuntovi, dakle određene aktivnosti u kojima mi ponudimo jedan specifičan dan ili jedan specifičan trenutak korisnicima da ostvare, dožive nešto cool, nešto novo, konkretno. U Hrvatskoj do sada smo imali 2 takve akcije, one su bile Uber Činka, odnosno u desnom krajnjem uglu možete vidjeti Uber Činku, dakle dostavili smo za Valentinovo, dakle ovo Valentinovo, palačinke korisnicima koji su to mogli zatražiti putem aplikacije i također u 12. mjesecu imali smo još akciju Uber Trees gdje smo dostavljali drvca svima onima koji su to putem aplikacije zatražili. To su 2 lokalna primjera, odnosno ona koje smo do sada implementirali, a neke od naših globalnih koji nas možda i uskoro očekuju u Hrvatskoj jesu recimo ice cream. Dakle, vi putem Uber aplikacije naručite ice cream da vam dostavi na vašu adresu. Istu stvar omogućili smo za supercars, odnosno super automobile koji su u Poljskoj konkretno ekipa si mogla naručiti vozilo i provozati se u Ferrariju, Bentleyju i sličnim vozilima.
ultra popularni su Puppies i ovdje nisu navedeni, ali Kittens, dakle ekipa iz Australije nedavno lansirala Uber Puppies gdje se zapravo putem naše aplikacije moglo zatražiti mali psići koji dolaze kod korisnika i određeno vrijeme se igraju s njima. Tu je bio cilj zapravo podignuti awareness da postoji mogućnost udomljavanja takvih psića i zapravo stvoriti jednu ljepše uvjete za njih. Imamo još nekoliko cool stvari, Uber Chopper, Uber Party Bus, dakle ovisno o gradu, ovisno o državi, ovisno o eventu to radimo. Nama je uvijek cilj se integrirati što dublje u lokalnu zajednicu, počevši od ovakvih stvari koje su, recimo, palačinke su užasno popularne kod nas bile. Mi smo, čisto primjera radi, ono što će biti zanimljivo čuti, imali nekoliko desetaka puta više zahtjeva od originalne ponude, odnosno mogućnost produkcije tih palačinki. Ista stvar se dogodila i s drvcima. I uvijek tražimo nove cool stvari da zapravo lokalni nekakvu zajednicu integriramo dalje s Uberom. Osim kroz ovakve nekakve cool glasne stvari, to činimo i kroz niz nekakvih manjih partnerstva i kroz niz evenata poput ovog ovdje gdje želimo prikazati malo bliže priču koja stoji iza Ubera. Ok, koja je Uberova vizija za budućnost? Kao što smo rekao, počeo kao Black Car Limo Service, sad smo došli do Uber Poola. Uber Pool je ride sharing gdje svatko ko želi kretati kroz neki grad, to koristi sa nekim drugim. Znači vi se vozite u automobilu sa još jednom osobom koja ide približno istom rutom. Na taj način se smanjuje potreba za automobilima kroz gradove i utiliziraju se ti automobili koji u principu stoje prazni na jednom mjestu. Vizija Ubera je da prijevoz postane ono što je u principu danas struja ili voda, čak i telekom usluge u većini zemalja. Da to jednostavno bude brzo, jednostavno i jeftino u svakom trenutku. S vodom i strujom smo to uspjeli u dobrom dijelu svijeta, međutim, gdje god gledate prijevoz kroz gradove je vrlo teško. Od javnih željeznica, podzemne, autobusa, taksija, gdje god, svaki put kad došli u neki novi grad, morate se ispočetka snalaziti šta je tu, je li tu dobra podzemna, je li tu trebam ići busom, je li da zovem taksi, je li će me izvarati, je li će me odvesti, jednostavno ne znate. Misija Ubera je to dovesti na način da bude sigurno, jeftino i dostupno uvijek na svim mjestima. Osim toga, misija nam je stvoriti ekonomske prilike za vozače partnere. Uber nema nijedan svoj automobil, nema nijednog svog vozača. To su sve ljudi koji rade za sebe, koji su samostalni poduzetnici. Isto tako, ako vas netko vozi u automobilu, ne morate vi trošiti to vrijeme na vožnju. Možete se baviti nečim drugim. Smanjit ćemo na taj način i zakrčenje gradova i zagađenje. Ako gledate, na primjer, Zagreb, ne samo Zagreb, nego bilo koji drugi grad, oko 30% površine se troši za parkiralište. Ljudi ujutro uzmu svoj auto, dođu na posao, tamo ga stave, tamo stoji cijeli dan, vraćaju ga nazad. U principu auto stoji na površini od grada. Ta površina se u budućnosti možda može iskoristiti za nešto drugo. Park, bolnicu, što god. Znači, polako idemo u tom smjeru da se to mijenja. Imamo TED Talk od našeg CEO-a koji možete pogledati koji govori o tome. Neka pitanja do sada? Uber u Zagrebu. Možda da pomenemo, znači Uber je globalna tvrtka, međutim svaki grad skoro je tvrtka za sebe. Svaki grad je u principu svoj startup. Razlika između startupa i Uberovog startupa, ajmo tako reći, je imamo funding, imamo aplikaciju. Sve ostalo je na nama. Od pokretanja proizvoda, odnosno usluge koje ćemo lansirati u tom gradu, od prvog vozača, od prvog putnika i sve dalje. Od komunikacije prema tržištu, pricinga, svega se događa kroz lokalni tim. Kako mi lansiramo? Mi u principu gledamo gdje ljudi traže Uber. Ovo pokazuje, svaka točka je u principu netko koji je otvorio Uber aplikaciju na području Zagreba prije nego što je Uber došao.
Ovo je od 1. mjeseca do 10. mjeseca prošle godine. Vidimo koliko je već Uber aplikacija bila tražena u Zagrebu. Mi smo lansirali krajem 10. mjeseca lani. Mi ovako cijelo vrijeme pratimo na svjetskoj razini gdje ima potrebe za Uberom. I prema tome odlučujemo gdje ćemo lansirati. Naravno ima tu drugih utjecaja koje uzimamo u obzir. Neke brojke, u nešto manje zadnjih godinu dana, 200.000 puta otvorena aplikacija. U Zagrebu je prošlo vrijeme čekanja automobila oko 4 minute od kad zatražite. 8.000 novih korisnika prva tjedna od kad smo lansirali, koji su skinuli aplikaciju, registrirali se i htjeli se voziti. I ovo je dosta zanimljiv podatak. U samo 4 mjeseca oko 60 različitih nacionalnosti koji su bili u Zagrebu su koristili Uber. To vam pokazuje koliko je aplikacija globalna. Jer vi sa svojim jednim accountom gdje god dođete možete ga koristiti naručiti vozilo. Čak vam ne treba ni poznavanje lokalnog jezika. Imamo primjer iz Zagreba gdje jedan putnik je stigao iz Japana ili ovako neke zemlje, koristio je Uber, a sporazumljavao se sa vozačem preko Google Translatora. Ne? On je pričao, on mu je prevodio, ovaj je pričao drugi telefon i prevodio se. Ali su se snašli. Tko su naši vozači partneri? Da, nastavno zapravo na ono što je već Davor spomenuo, Uber ne posjeduje vozila, a surađuje u Hrvatskoj konkretno sa različitim obrtima i firmama, odnosno DO-ovima i EDO-ovima koji se bave i koji su registrirani za djelatnost najma vozila s vozačem. Dakle, u Hrvatskoj je to na taj način regulirano. Naravno, svaki vozač partner prije nego što zapravo omogući mu se da otvori Uber aplikaciju i pokupi bilo koga od vas ovdje, prolazi naš screening, prolazi screening svih dokumenata koji su potrebni i tek onda, nakon edukacije, on zapravo ide online. Imamo nastavno ono što sam prije spominjao, odnosno što smo gledali one videoklipove, imamo čitav niz lokalnih nekakvih slatkih priča poput ove o Google Translate-u i sporazumijevanju. Konkretno možeš okrenuti, konkretno za naše vozače ovdje. Znači, osim ovog Google Translate-a bila je zanimljena priča gdje jedan od naših vozača, osim što im Uber donosi nekakav direktni dodatni prihod, imaju komične situacije. Naprimjer, dogodilo se da ljudi prevoze svakakve od iPhone punjača do paketa. Dogodilo se da ljudi također, bio jedan poziv jednog čovjeka koji nakon što je vozač prihvatio zahtjev za vožnjom, ovaj ga zove i kaže ja nisam na toj adresi, međutim molim te odi tamo i kad dođeš tamo zovi me. I vozač to napravi. I on dođe tamo i kaže jesi ispred neke kuće zgrade, da, gori li svjetlo na tom i tom katu, tamo i tamo, da, a znao sam, kao sačuo je. Dakle, ima svakakvih simpatičnih priča. Tako da zaista osim ove nekakve poslovne strane gdje oni zaista voze užasni velik broj gdje ljudi ima niz komičnih situacija. Ista stvar se događa i sa korisnicima. Osim što im Uber, kao što smo tu naveli čisto nekoliko, mi dobijemo direktni feedback. Dakle, svaki put kada ostavite svoj komentar nakon vaše vožnje, dolazi direktno nama i mi onda u pozitivnom i u negativnom slučaju imamo mogućnost reakcije gotovo odmah, a čak 90% svih zahtjeva, bilo pozitivnih ili negativnih, rješavamo unutar 24 sata. Dakle, osim nekakvih cool stvari koji mi vidimo isto tako da su vozači koji rade putem Uber platforme zaista iznimno uljudni, iznimno kooperativni, pomognu oko stvari i slično, nude neka ekstra stvari. Recimo, ja sam se prošli tjedan vozio s vozačem koji mi je ponudio Wi-Fi i kaže ne brini, kao slobodno ti radi, spoji se na moj Wi-Fi, imam 300 GB. Znači, do takvih primjera, danas isto, evo ja i Davor smo dolazili ovdje, isto nam nudi spojiti se kao na moj Wi-Fi, samo vi radite i bez brige. Dakle, čitav niz novih stvari, a jedna od nama najdržih priča je da sa korisničke strane, dakle, ne koristi samo korisnik sam za sebe, nego se događa u praksi da jako puno roditelja to koristi za svoju djecu. Pretprošli tjedan čuo sam priču jedne mame koja je rekla da zapravo svoje dijete gotovo svaki dan šalje Uberom u školu. To je daleko sigurniji način, zato jer ona vidi, prati, kao što je Davor prije pokazivao, dakle točno vidi ko dolazi, koja je registracija vozila i slično. A jedna zanimljiva priča od ekipe koja je malo starija od djeteta je ona da
idu van, to su nekakvi tineđeri, idu van i onda tata ili mama pozove Uber na tu adresu gdje se on nalazi i točno on mora doći doma, nema više stajanja na bureku, produljivanja, kasno jutarnje, partijanje i slično, tako da onda uvijek se nasmijemo dobro u uredu kad čujemo za takve stvari. U principu, što se tiče nekakvih lokalnih priča, to je to. Davor ima još jedan dio o Uberu. Jako puno se piše o Uberu, jako puno kontroverzi ima. Većina dolazi zbog nerazumijevanja ljudi koji prate svjetske medije, jer Uber je, kao što sam rekao, startup skoro svakoj zemlji za sebe i na različite načine posluje. Imamo različite usluge od zemlje do zemlje i na različiti način je to regulirano u drugim zemljama. U Hrvatskoj je to reguliran način, kao što je Filip govorio, to je privatni najam vozila s vozačem. To nije taksi, nema veze s taksijem. Imamo taksiste koji voze preko Ubera, međutim oni u tom trenutku nisu taksisti. Oni dalje djeluju kao privatni najam vozila s vozačem. Znači on kad vozi preko Uber platforme mora skinuti transparent, ne smije voziti po žutoj traci, ne smije kupiti ljude s ceste. To još uvijek nije skroz javno jasno svima i zbog toga i u Hrvatskoj, odnosno u Zagrebu, imamo različite razgovore sa različitim regulatornim tijelima. Ono što je zanimljivo za Hrvatsku je za ekonomiju. Ja to zovem Uber omogućava instant poduzetništvo. Znači jako malo primjera imamo u Hrvatskoj gdje ljudi koji su nezaposleni mogu otvoriti tvrtku i početi zarađivati u roku 2 do 3 tjedna. I nakon 2 do 3 tjedna postati profitabilni. Bez velikog ulaganja, bez puno vremena čekanja na povrata, nego vi počnete voziti, vi ste profitabilni. Mama prvi novac od vožnje sjeda već za 10-ak dana na vaš račun. Trenutno imamo sad već preko 2.500, skoro 3.000 ljudi koji su se prijavili samo u Zagrebu jer žele početi voziti. To je... Može. Žiro račun, rekli ste da je pravna osoba. Da. Tvrtki. Znači mogu isključivo raditi preko tvrtke. Ne postoji, kao na primjer u Americi, regulativa gdje ljudi mogu voziti kao fizička osoba. Znači kad imam vremena uzmem svoj privatni auto i vozim, to kod nas ne postoji. Za turizam je vrlo zanimljivo, kao hrvatsku turističku zemlju. Ljudi kad slete u Hrvatsku, bilo koji grad, otvara aplikaciju i traži Uber. Uber im pruža i transparentnost, i dobru cijenu i sigurnost. Tako da tu možemo poboljšati iskustvo turista koji dolaze na našu zemlju. Treće što je zanimljivo za državu, jer Uber uvodi transparentnost u tu industriju, koja je do sada većinom bila na osnovi gotovine. Uglavnom su se vožnje plaćale gotovinski i pitanje kako su se prihodi ti prijavljivali. Sa Uberom toga nema. Sve ide bez ikakve ljudske intervencije, automatski. Svi prihodi se knjiže i sve ide preko računa. Naši partneri su odgovorni za plaćanje poreza na lokalnoj bazi, kao što je Uber odgovoran za plaćanje poreza u svim državama gdje postoji. Tako da država već imamo dobre odnose sa poreznom upravom da vidi koliko oni prijavljuju i kako rade prije, odnosno kako rade sada. Još nas zamoli da nešto pričamo o sebi. Ovo je u principu tim koji je u Zagrebu i tako to uvijek biva. Znači, Uber se lansira sa 3 ljudi u svakom gradu. Imamo, s obzirom da smo mi dvostruka platforma, imamo s jedne strane putnike, s druge strane partnere vozače, pa tako imamo Ivana, koji nažalost danas nije ovdje, koji se brine o vozačima, da ih se što više prijavljuje, da su zadovoljni, da zarađuju, da imaju dobre odnose sa klijentima, odnosno sa svojim putnicima i da ta strana platforme raste. Filip je odgovoran da što više putnika proba i nastavi koristiti platformu i odgovoran je za taj cijeli community putnika i naravno za korisničku službu. I onda sam ja kao general manager, sam odgovoran za oba dvije strane i još PR, regulatory work i sve što dolazi sa menadžiranjem neke države. A korisnička, ta podrška koju korisnici mogu dobiti 24 sata dnevno? Sve ide kroz aplikaciju. Imamo dijelom lokalno, imamo i nekoliko centara u svijetu, gdje čak imamo i zapošljavamo Hrvate, tako da mogu na lokalnom jeziku odgovarati. Što se tiče lokalnog tima u svakom gradu, još imamo podršku
one nekakve centralne funkcije, legal, HR, finance i tako dalje, koji su išli na regionalnoj razini. Ako želiš šta o sebi, otkud si došao, šta si radio? Pa mogu da ukratko, evo, ja sam, mislim, tu smo mi od početka zapravo kako je Uber lansirao u Zagrebu, tako da sam imao prilike vidjeti, u startu smo jako puno radili recimo na, ja sam radio više na akviziciji vozača, a kasnije tek s vremenom, s odmakom i na korisnicima, tako da sam imao priliku osjetiti ovu operacijsku stranu priče i marketinšku. Prije toga ja sam bio između ostalog radio i u jednom OTA, odnosno price comparison sajtu u Njemačkoj, u online marketingu i prije toga također u prodaji ovdje lokalnog Henkela. Inače, marketingaš već dugi niz godina po interesu i završio i ovdje na ekonomiji baš marketinški bachelor, odnosno master i to je to ukratko meni. Ja sam prije Ubera radio u jednoj konzultantskoj tvrtci koja zove McKinsey & Company, dugi niz godina na različitim projektima, u telekomunikacijama, medijima, diljem Europe, nešto u Aziji. Osim toga sam imao svoj startup u Njemačkoj koji je bio financiran posljednjim anđelima i VC fondovima. Nakon godinu nešto smo to prodali, opet sam se vratio u McKinsey, bio sam član Krane jedno vrijeme i onda se odlučio za Uber i u stvari nisam požalio jer toliko pruža internacionalno iskustvo, a opet živim u Hrvatskoj i razvijam biznis s ove strane. To je to s naše strane, sad smo otvoreni za pitanja. Ajde, ja pravim onda... Pardon, već smo... Konzervaciju Inforena, mene zanima kad zapošljavate, teško da zapošljavate, kad gradite odnos sa vozačima, da li ih vi uopće vidite fizički ili sve transakcije shodno digitalni odnos? I drugo pitanje je koliko imate, možda ne u Hrvatskoj, ali recimo međunarodno, koliko vam posto ode u godinu dana vozača i koliko dođe novih, jer uvijek vjerojatno morate imati neki optimalni broj vozača, ne? Da, vidimo sve vozače. Način na koji funkcionira je svi ljudi koji se prijave, mi ih prvo pozovemo da ih vidimo, da im prezentiramo Uber i da im prezentiramo što njima treba da im mogli početi voziti. Drugi korak je nakon što oni otvore tvrtke ili već donesu dokumentaciju od tvrtke koje imaju prije, prođemo kroz svu dokumentaciju i držimo trening. I tek nakon toga su oni spremni se priključiti sa platformi. Tako funkcionira ovdje, tako funkcionira u većini ostatka svijeta, gdje svi partneri prođu kroz nešto što mi zovemo Partner Support Centers. U Zagrebu ga nemamo potrebe za time, ali da, sve u principu vidimo. Što se tiče broja vozača, imamo ih oko 2 milijuna u svijetu. Teško je govoriti oko črna, ali ne rade kao full-time zaposlenici, nego biraju sami kad će raditi i kada neće. Tako da imamo puno ljudi koji rade 10 sati tjedno, imamo koji rade 40 sati tjedno, imamo neki koji rade samo ljetom jer tad nema posla zbog nečeg drugog, tako da je vrlo teško odrediti koliko njih ima na stalnoj bazi, koliko ih treba namještavati. Mi toliko rastemo, da cijelo vrijeme samo dodajemo. I mislim da ćemo rasti još dogledno vrijeme, tako da je uopće teško reći koliko je to na ukupnoj bazi vozača partnera, posebno na svjetskoj razini, da bi rekli to nam je sad dovoljno. A u Hrvatskoj? Ne smijemo reći, ne izlazimo s tim podacima. Koliko su ove, znači sve nemile scene koje smo imali prilike pratiti, te revolti taksista, ovih tradicionalnih, koliko je to utjecalo u biti na dobru promociju s jedne strane, ili što je svaka promocija je dobra, a koliko taj otpor se smanjuje s vremenom ili povećava u Hrvatskoj? Naravno da s jedne strane nam pomaže, s druge strane nam odmaže. Pomaže nam što ljudi jako dobro prihvaćaju Uber, to smo vidjeli po ovoj slici sa plain točkicama. Jako dobro prihvaćaju, pa čim se takva nekakva akcija dogodi, ljudi više počnu koristiti. S druge strane, nama je to, ajmo reći, zahtijeva puno vremena, trošići na odnose sa partnerima, da objasnimo što se događa, sa vlastima i tako dalje. Tako jako puno vremena moramo potrošiti da bi to doveli ajmo reći, na stabilno stanje. Tako da u principu cijelo vrijeme, ako se to događa često, nekad se sjećamo kada smo cijelo vrijeme pod opsadom. Znači neko nas napada, mi se cijelo vrijeme branimo. Da se to smanjuje, ne želim ništa reći, jer svaki put kad kažemo da smanjuje se, onda se taj dan nešto dogodi. Tako da vrlo teško je to predvidjeti.
Ono što je bitno za reći, mi poslujemo po zakonu, svi partneri su registrirane tvrtke za tu djelatnost, plaćaju sve svoje poreze prema svim pozitivnim zakonima Republike Hrvatske i tako da ne postoji zakonska osnova protiv, ajmo reći, Ubera ili protiv cijele te industrije. Tom industrijom se bave većina hotela na našoj obali. Kad god se događa neki privatni transfer, događa se kroz regulativu koju koristi Uber. Tako da, u principu, ograničavanje industrije u kojoj se Uber trenutno nalazi bi bilo ograničavanje cijelog tog sektora. I u principu Uber bi tu manje patio nego hrvatska ekonomija. Ipak, da se nadovežem, nisam mogla ne primijetiti da je, nakon što su donijeli onu odredbu da ne smijete nuditi kodove za besplatne vožnje. Ta odluka nema veze s nama. Da niko ne smije, tako je. Ta odluka ima vezana samo za taksi. Da niko ne smije, dakle vi... Mi nismo taksi. Jer nakon toga ste krenuli u vrlo intenzivnu akvizicijske kampanje u kojoj je glavni benefit kod za besplatnu vožnju. Teško je povezati jedno s drugim, jer nismo radi toga krenuli, nek smo to već imali aktivno, ne? Ne, oni su zabranili besplatni kilometra, ne kodove za vožnju, besplatni kilometra. Ta odluka je zapravo odluka unutar autotaksi prijevoza i zakonu grada Zagreba, Uber nije autotaksi prijevoz i temeljem toga bilo takav ti promocije ili bilo koji drugi koji bi se ticao te konkretne odluke ne utječe. Kako je riješeno osiguranje putnika u Uber vozilima? Svi naši vozači partneri moraju imati komercijalno osiguranje. Koje pokriva i putnika? Sve. Imam jedno pitanje baš vezano za tu zakonsku legislativu. Znam što Siniša Đurđević i vezan sam emotivno za ovu temu, ja sam prije preko nekoliko godina u diplomskom razradio ideju Uber Pula. Zanima me na osnovu čega su onda, ne znam da li, pretpostavljam da možete pričati o tome, ali završen slučaj, ona trojica vozača koja su završila na brigadu. Nije trojica su zapljenila vozila i svako je dobio kaznu. Zanima me na osnovu čega. Svjestan sam kako Uber funkcionira i podržavam ga u potpunosti, ali mi nije jasno na osnovu čega onda Carinska uprava može njima definirati da su oni obavljali djelatnost za koju nisu registrirani. Ne znam, da li možete pričati. Taj proces još uvijek traje i ne smijem ga komentirati. Ono što mogu reći da su ti vozači sljedeći dan se vratili i nastavili voziti. Da, to znam, ali na način da ste im vi dali vozila i... Da, naravno. Ok, štima. Hoćete se širiti u Hrvatskoj i neki drugi grad? Da. Uskoro, prije sezone? Vjerujemo da da. Ok. Može kroz kopno, može more, može zrak. Hoćemo li u Hrvatskoj moći koristiti neka globalna partnerstva Uberova? Na primjer? Na primjer Google Maps, TripAdvisor. Google Maps već možete. Može? Da, možete kroz mape naručiti, odnosno kroz Google mape kad vam imate izbor auto, pješak, vlak i zadnji vam je već Uber, ne? To već danas postoji. Facebook Messenger će doći nakon nekog vremena, TripAdvisor nismo još sigurni. Imamo puno partnerstva koje testiramo u nekim gradovima, a još nismo sigurni kad će biti rollout u svijetu, ali bit će. Jel se može koristiti Uber usluga da naručujem vozilo, da me vozi do Ljubljane i nazad, znači može. Van granice? Može. U tom slučaju treba biti dogovor sa svakim vozačem. Da li će on prihvatiti takvu vožnju, da li on želi preći granicu i da li mu se isplati, jer on više ne može iz Ljubljane se vratiti nazad sa putnikom. Znači on može prihvatiti putnika na razini Zagreba, ali ne može prihvatiti putnika u Ljubljani, recimo. Imali smo primjera gdje ljudi voze u Trst, gdje voze u Banja Luku. Mislim da bude cijena sa njim, ako se prazan vraća, recimo. Ako mora ostaviti u Ljubljani na aerodromu, pa da dogovorimo cijenu mimo... Slobodno. Možete. Možete. Oni nisu naši zaposlenici, oni mogu koristiti i baviti se tom djelatnošću mimo Ubera, što neki rade. Neki se bave transferima, imaju ugovore s raznim hotelima, kad nema transfer spoji se na aplikaciju i traži putnika kroz aplikaciju. Mislim, nema minimuma koji oni moraju biti online da bi uopće, ajmo reći, bili partneri. Dakle, ne postavljaju se nikakvi uvjeti. Na taj način smo zaista nezavisni inače, u smislu zaposlenja, ali i odabiru vlastitog vremena rada. Partneri su, vozači su partneri sa Uber Hrvatske ili Uber International? Sa Uber International. Imamo tvrtku u Nizozemskoj koja je registrirana kao u principu vlasnica aplikacije i Uber iznajmljuje svoju aplikaciju vozačima partnerima. A i to je na ugovoru sastavljeno? Da.
je li planiran ulazak u drugi djelatnosti u dostave? Naravno, mi je već dosta uradimo. Ima Uber Rush proizvod. To je dostupno u Hrvatskoj? Još nije. I Uber Eats, koja je dostava hrane. Dakle, Rush kao, i isto to mi je dostupno u Hrvatskoj, a Uber Rush je dostava paketa. Da. Još neke djelatnosti koje nam sad ne padaju na pamet? Neki proizvodi koji su specifični za određene gradove kojih nema u Hrvatskoj? Da. Jedno kad postoji platforma vozača partnera u nekom gradu, sve što treba micat fizički može se staviti na platformu. Mislim da to još najbolja strana priče, da u principu mi možemo spojiti gore bilo što. Uber ima oko 20, možda preko 30 različitih usluga koji radi. U Zagrebu je Uber X, međutim drugi gradovi imaju od Uber Popa, to je bilo tko može voziti svojim vozilom kao fizička osoba, preko Uber X-a, Uber Select gdje su malo bolji auti, Uber Black gdje su još bolji auti, Uber Lux gdje su još bolji auti, Uber Van, Uber XL, Uber Pool gdje možete dijeliti vožnju s nekim, Uber Commute gdje svi ljudi iz jednog malog gradića iz predgrađa prema centru pa se voze s isto dijeljenja automobila, imam Uber Chopper, helikoptere, Uber Boats, Uber Rush paketi, Uber Eats. Za Uber Eats za hranu imamo dva modela. Jedan je da dobijete hranu toplu unutar par minuta, a drugi je klasični marketplace gdje vi tek na zahtjev se hrana počinje pripremati u nekom restoranu. Znači ako ste gladni baš sad, izaberete meni, želim hranu odmah, dođem za par minuta topal obrok. Da li možete dobiti hranu iz konzuma? Pa Uber Rush je jedan od takvih usluga koja to omogućuje. Doduše još u Hrvatskoj ga nema, ne? Razlika između Uber Poola i ovo što ste sad pokazali da se može šerat vožnju je ta što ovdje šeraš vožnju s nekim poznatim, odnosno s nekim od kontakata. Ne, Uber Pool ne treba biti kontakt, nego... Ovo je share koji je pokazan na screenshotu koji je bio u prezentaciji. Kroz aplikaciju. Ne, ovo znači kod aplikaciju kad ste vi s prijateljem, tako je. Onda vi unešte njegov e-mail i onda se direktno naplati ta vožnja međusobno, ne? To je u principu tipa kada već je sva... Da. Onda se to dijeli na 2, 3 ili x puta koliko se vozi. Da. A klasičan ride sharing je ja idem u tom smjeru to vrijeme i u auto ulazi neka druga osoba koju ja ne znam, ali ima istu potrebu za tom i onda se dijeli ta cijena vožnja, a vi se svi ne znate, ne poznajete. Pitanje je vezano za akviziciju novih korisnika, recimo pod korisnika mislim na vozače, znači konkretno znači, imate taksi vozače koje voze za Uber, više nisu taksi, i imate pravna osoba, odnosno obrta koji su registrirani za uslugu. Sad, s obzirom na zakon ponude i potražnje, znači moje iskustvo je dosta koristim Uber po svijetu i uvijek je znači search priča ta koja zapravo motivira vozače više da se uključe. Zanima s obzirom na broj korisnika kod nas, moje neko iskustvo da je usluga dosta, da je dostupna u svakom trenutku, što bi značilo da je već ponuda potražnja relativno stabilna. Dobro. I je to možda samo moja percepcija, ali zanima me koji je konkretno, gdje je po vama veći potencijal u motiviranju taksi vozača da počnu voziti za Uber, na način da im date kvalitetni nekakav povrat na njihovu investiciju ako je vrijeme, ili je to u akviziciji novih korisnika kroz obrte koji će se otvarati i znači ljudi koji će osnivati svoje firme ili znači zapošljavati ljude koji će onda nuditi uslugu prijevoza. Koje od te dvije skupine po vama veći potencijal? No. U većini gradova u svijetu broj taksi dozvola je ograničen. Znam da Hrvatska, pa zato baš je pitam koliko je potencijal, znači konkretno u vrbovanju taksi vozača versus otvaranje. Pa možeš samo, ako nešto s jedne strane je ograničeno, s druge strane nije, gdje leži veći potencijal. Ne? U principu za privatni najam voza s vozačem ne postoji ograničenje. Skoro nigdje u svijetu. Ako postoji unutar prave regulative. Kakav je startni trošak za vozača da bi postao vaš pretpostavkom da ima auto, znači on mora imati policu putnog osiguranja, mora osnovati neku firmu, to su već neki troškovi? Da, mora imati tvrtku, potrebnu dokumentaciju, automobil, to je to, nema tu velikih ulaganja. Je li to specifično za
Nije. Znači suda mora biti kroz tvrtku gdje god nije regulirano da može biti fizička osoba kao vozač, takozvani POP. Možemo pitati, da li možda ovako čudno pitanje, da li ja imam aplikaciju, da li ja mogu zapravo, ona je vezana na moj uređaj, bilo tablet, bilo... Ona je vezana na vaš account, koji je Facebook, na primjer. Dakle, ja mogu zapravo taj account shareat s bilo kojim prijateljem da on vozi umjesto mene u određenom trenutku kad se to meni ne da raditi. Kao vozač partner ili kao putnik? Kao vozač. Ne može, zato što jedan account, putnik zahtijeva vidjeti vašu sliku i zahtijeva vidjeti vašu registraciju, vaš automobil. Vi možete imati tvrtku koja ima više vozača i onda svaki vozač ima svoj account. Dobro, ali evo ja sam baš, na primjer, bio sam u Parizu kad se sad pucalo, došao Uber, niti sam gledao vozača, niti sam gledao u registraciju. Tako se bilo kome vozio. Super. Realno mogu je voziti neki skoro s 10 koji uopće Mogo je, ali to nije poanta. Poanta je da vi kad nazovete vozača da znate tko dolazi. Da, vidim bilo da... Mi da to saznamo, mi ćemo takve vozače s platforme. Sustav ocjenjivanja. Da. Mi ćemo takve vozače s platforme, ali ne može se predstaviti da je netko tko nije. Izvolite. Jel imate neke kriterije za samo vozilo koje prihvaćate ili ne prihvaćate da budu Uber vozila? Da, kriteriji za vozila se mijenjaju od države do države, od usluge do usluge. Ono što mi u Zagrebu radimo je ne primamo više vozila koja su starija od 10 godina. To je jedini kriterij. Plus mora biti dovoljno velik auto, najmanje 4 vrata, neke i sa 5. Čak kad nas pitaju kakva vozila da nabave za Uber, kažemo im da su dobri karavani, pogotovo zbog turista koji se više dolaze u Zagreb, nekakvi monovolumeni i tako. Šta vozači partneri najčešće osnivaju? Je li to paušalni obrt? Ovisi o njima, ne znam, ja čak i ne znam. Je li imate iskustva neko šta se kod nas radi? Imamo svega. Uber Bolt će dosta fora za Hrvatsku, jeste više... Naravno da jesmo. Naravno da jesmo. Gledajući neki benchmark ili očekivanje, koliko je zahtjevna penetracija na hrvatsko tržište nakon ovih 6 mjeseci koliko se ovdje? Pa je i nije. Teško reći Hrvatsku. Hrvatska je, iako se to možda nama ne čini, vrlo razvijena zemlja, vrlo otvorena, vrlo visoke penetracije kreditnih kartica, vrlo visoke penetracije pametnih telefona, blizu Europske unije. S te strane je to recimo lako. Teško je što je mala. Teže je postići kritičnu masu putnika i vozača partnera u malom gradu nego u velikom gradu. Tako da je s te strane zahtjevnije. Međutim, nema velike razlike između Zagreba, Bratislave, Budimpešte, Beča. Razlika je u nekakvom GDP-u per capita, razlika u fizičkom rasporedu grada, u regulativi koja se nalazi u svim tim državama. S druge strane, priča je isto. 400 gradova u svijetu u 5 godina, malo biznisa koji to uspiju na fizičkom nivou. Jedno je kad je samo digitalni oblik, a na fizičkoj razini je to puno teže postići. A koja je prihvatljiva ocjena za vozača? Tipa neko s trojkom će biti dalje dovoljno kvalitetno? Vrlo teško da će netko sa trojkom ostati dugo na platformi. Da bi neko dobio trojku, jako puno vožnji se događa svaki dan, pogotovo ako neko radi to ozbiljan posao. Da bi dobio trojku mora imati stvarno loše ocjene. Puno prije nego što neko ima prošlu ocjenu trojku, vidjet ćemo da nešto s tim vozačem ne bi štimalo. I mi takve vozače zovemo na razgovor da vidimo u čemu je problem. Ako netko dobije jednom trojku, nema problema. Ali konstantno ne može biti vozač koji ima ocjenu 3. Bar na razini kulture koju imamo u Hrvatskoj. U drugim kulturama teško je dobiti vozaču 2 više zvjezdice. Da, to je realno priča iz Dubaja. Da, tamo je normalno da svaku da jednu zvjezdicu. Auto je bio star mjesec dana, 1. Malo je prljavo nešto sa strane. Mi imamo malo pijeska, 1. Inače mi imamo jednu od većih prosječnih ocjena u regiji što se tiče vozača. To je super. Postoji li ograničenje vremena koliko smije voziti dnevno? S naše strane ne. On ima svoje zakonske ograničenja koliko smije raditi i koliko smije biti na cesti. To je u Hrvatskoj?
Ovisi kakvu licencu ima i koliko vozi. Mi kažemo da ne smiju voziti više od mi ne možemo reći, da nisu naši zaposlenici nego su partneri, da ne voze više od 40 sati ili 45 sati, da ne voze više od 12 sati u komadu. Međutim, mi nemamo moć na njih utjecati, samo možemo njima nešto predlagati. Kako kontrolirate tak neki od vozača stane bez vozačke dozvole? A onda ne može voziti dalje. Uber je samo klijent zapravo vozaču. Da, znači Uber je partner od vozača koji mu daje mogućnost da dođe do putnika digitalnim putem. Ne raspolaže nikakvu odgovornost prema samom vozaču, tako? Ne. Znači bilo kakav gubitak vozačke, sudar, vi se ograđujete? Da, nemamo se mi tu što ograđivati. Znači, ako vozač ima svoju tvrtku, odgovoran je za imovinu te tvrtke. Ako je imovina auto, kao i svakoj drugoj priči. Da li se ocjena za vozača vidi odmah nakon jedne ocjene ili treba biti na 5, 10? Svi vozači kreću s ocjenom 5 i kad se priključe platformi, onda ovisno o ocjenama se to korigira. Koji je najveći koeficijent koji možemo dobiti u slučaju ograničenosti ponude auta? U kojem smislu? Dovoljno vozila. Aha, kod Surge-a? Pa ima raznih priča iz svijeta, u Zagrebu je to trenutno na 3. Ono što je nama cilj da nikad ne dođe do 3. U principu nama je cilj da nema Surge-a uopće, da tako možemo balansirati ponudu i potražnju. Međutim, što se događa? Padne kiša, svi bi htjeli se voziti, niko više ne želi ići pješke. Završi neki event u gradu za koji mi nismo znali, jedanput 1000 ljudi želi pozvati Uber. A Surge on ide automatski, mi na njega ne utječemo, nego aplikacija samo kalkulira ovisno o zonama u gradu, odnos ponude i potražnje i ne događa se trenutno, nego računa naprijed kakva je potražnja bila prije, kakva je sada, pretpostavlja kako će biti dalje i onda uključuje ili isključuje Surge. Koji je najviše zabilježeni Surge u svijetu? Ne znam. Cape Town, Nova godina, 14x. Znači to bi unaprijed obavijest ili kad će Surge nastati? Mora dvostruku provjeru ima, dakle prvo... Ne, vozači znaju, da. On na aplikaciji vidi u kojoj zoni je Surge, kad se pali i kad će se ugasiti. U principu to je ideja, dakle kad se na njegovoj mapi pokaže da oni krenu u što većoj mjeri upravo tu zonu da bi se izbalansirala ponuda potražnja, odnosno veći broj vozila, da može servirati ponudu i da se cijene vrate normalno. Koji su vam najveći izazovi u akviziciji novih korisnika putnika? Najveći izazov? Ti si odgovoran. Da. Ne, razmišljam. Jer mislim, njima ne možete ponuditi benefit, zaradit ćeš. Ne, da imam nekoliko razina. Prva i osnovna je da je to jeftinije, transparentnije i jednostavnije za koristiti. Znači jednom kad, evo iskreno najveći pain je proces registracije. Zato ljudi još uvijek, iako imaju veliku razinu, visoku stopu penetracije online kupovine, ljudi su još, imaju određenu dozu nepovjerenja prilikom ostavljanja kreditne ili debitne kartice. Iako recimo Uber je toliko velik da jednostavno sama snaga brenda danas je ulijeva povjerenje, mislim da je to najveći pain. I u principu to je najveći izazov. Objasniti ljudima da sve će biti u redu, da ostavljanjem osobnih podataka ništa se neće dogoditi. Imamo slučajeve čak kada greškom korisnika nastane recimo neka vožnja koju nisu htjeli. Naprimjer, dobro, to se pravilno događa, ali neko izgubi mobitel, iako sam čuo primjer iz drugih tržišta, neko izgubi mobitel i sad umjesto da ga taj neko ukrade ili proda, napravi jednu ili dvije vožnje Uberom, jer mu je baš to tada trebalo, tada Uber vraća novac izvornom korisniku, blokira normalno profil i korisnik ima 0 šteta, barem što se Ubera tiče. Znači, čak i u takvim iznimnim slučajevima koji se, s obzirom da sam ja zadužen za ovaj dio priče u Hrvatskoj još nismo imali, čak i tada je korisniku na 0. To sam htjela i nisam htjela čuti. Da. Zašto? Dakle, to bi bilo bolje da nema tog... Pa nema u Hrvatskoj. Ne, da nema problema da su nepovjerljivi prema ostavljanju brojka. Aha, naravno. Da, apsolutno, da. Ono što smo primijetili da jednostavno treba više touchpointa i više trenutaka za objasniti, jednostavno malo po malo se to podiže, ne?
sad mi palo na pamet, jer imate neku statistiku koje, recimo, Imamo sve statistike. dobne skupine, dobro smijete koje dobne skupine koriste Uber u Zagrebu? Teško je reći sve, znači koriste, tineđeri se voze na account od roditelja, odnosno roditelji zovu za njih, i imamo gospođu od 80 godina koja čak objašnjava vozaču partneru koji su novi feature-i unutar aplikacije. I kako da si postavi navigaciju da mu bude preciznija i tako. Samo imam širok raspon. Izvolite. Kako je to narudžba za drugoga? Znači ja sad naručim za nekog drugog. Pošaljite vozilo na tu adresu. Ja sam ljudi to radio. Ko cijene, kako se cijene? Sve ide kroz vaš account. Da, vlasnik profila. Aplikacija nije predviđena za to, ali to tako koriste. Ali dopuštate to? Da, mislim. Mi to ne znamo. Nama to te kaže vozač, prošli tjedan sam vozio ekipu izvana na account od čovjeka koji ima 60 godina. Mi to jednostavno u tom trenutku ne znamo. Mogu naručiti točno određenog vozača koji sam već prije koristio pa mi je bio okej? Ne, to je poanta Ubera, znači da je dostupnost u bilo kojem trenutku što kraćem vremenu i automatski ide najbližem vozaču. Ako taj vozač odbije vožnju, onda ide sljedećem bližem, najbližem. Još, jedno pitanje. Da li je Uber partner nekog startup akceleratora ili startup inovatora već? Ne znam. Toliko partnerstva imamo da teško mi je reći. Da li namjeravate svoj pokrenuti? Ne znam. U Hrvatskoj nemaš takvih planova, na regiji ne znam, u svijetu vjerojatno.